Stolnotenisači Vodovod Osijeka imali su za vikend dvostruki domaći program u sklopu šestog kola Super lige, a prije toga su s tri pobjede i dva poraza bili na četvrtom mjestu na ljestvici. Prvo su u dvorani Gradski vrt ugostili Zadar i slavili sa čistih 3-0. Pojedinačne mečeve protiv svojih protivnika riješili su Luka Fučec, Mario Banek i Josip Arbanas. Upravo je Fučec kao prvi igrač i veliko pojačanje došao iz Zagreba, pokazao kako sada Osječani imaju kvalitetu za borbu za gornji dom ljestvice. U prvih pet susreta Fučec je doživio tek jedan poraz. Inače, Superliga je ove sezone jako izjednačena i kvalitetnija nego do sada, pa će biti zanimljiva borba kako za vrh, tako i donji dio ljestvice. Dojam je da svatko svakoga može dobiti, osim posljednjih Čakovčana koji su ovoga ljeta ušli u elitni rang i kako se čini brzo će ga i napustiti, ističu nam to i u Vodovod Osijeku. U drugoj utakmici Osijek je ugostio Zagreb, od kojeg je doživio već jedan poraz, i to je bilo očekivano s obzirom da su Zagrepčani jedni od favorita lige. No bilo je jako neizvjesno i gosti su pobijedili rezultatom 3-2, a obje pobjede za domaće ostvario je sjajni Luka Fučec. No igrom protiv Zagreba Osječani su potvrdili kako mogu konkurirati i najboljim sastavima. Osijek je prošle sezone bio peti, a sada imaju cilj boljeg plasmana, odnosno biti među prve tri ekipe i probati se plasirati u završnicu Kupa Hrvatske.